Dobro, sad valjda radi. Evo ga. Ja sam stavio na početak zaključak, pa ako ne stignemo ostalo imat ćemo zaključak. Dakle, u zdravstvu oko plaća sve je vrlo komplicirano. Nema sustavnog rješavanja. Prava se često krše, puno je sporova, ne znam se kako će spor završiti. Plaće su premale, ali kažu novaca nema. Ali onda ipak ima ako bi se štedilo i još važnije. Definitivno ima ako se može malo pritisnuti prije izbora ili štrajkom. To smo vidjeli. Kratko sam htio reći jedan opći okvir, vrlo ću ga brzo. Dakle, i BDP nam raste i smanjuje se vanjski dug, dakle, situacija je relativno povoljna. S druge strane, bolnice su u dugovima. Malo je u Hrvatskoj zaposlenih, to je činjenica. Nepovoljan odnos zaposlenika, gospodarstvo, javne službe. Međutim, nedovoljno zaposlenih u zdravstvu. Apsolutno sve bolnice su u prekršaju zbog radnog vremena. Zadnja je bila u Kninu, rekli su mi iz inspekcije rada. Malo se izdvaja po liječniku, po stanovniku, duplo manje recimo nego u Sloveniji, koliko znam. Puno se odlazi u inozemstvo. Nema reforme. Da li previše bolnica, ja to neću reći. Činjenica da se dugo čeka na pregled. Činjenica da stomatološka zaštita nije besplatna, iako je dio zdravstvene zaštite. Liječnici mogu raditi samostalno. Imali smo neustavne akte ministarstva, to je jedan ozbiljan problem. Specijalizantima, ne znam ko što misli, popustilo se na čelu na štetu sustava. Sudskih postupaka ima puno i uvijek su neizvjesni završetkom. Niko nije siguran kako će to završiti. S druge strane, štrajk liječnika koji bi se organizirao na iskustvo, on je praktički nezaustavljiv. Država ga ne može razriješiti. Plaće liječnika jesu skoro najviše, jedna IT industrija je viša, ali ostale plaće su rasle, ne znam, prosjek 8%, plaće liječnika u, ne znam, zadnjih godina samo 2%. Koji je pravni okvir za plaće? Ja ću reći neke stvari koje znate, ali kad se napravi ovako cjelovito, on to malo drugčije izgleda. Naravno, ima opće propise koji ne reguliraju ništa kvantitativno. Onda posebne propise, Zakon o plaćama i uredba o koeficijentima i ova dva kolektivna ugovora. I onaj od prije sporazum koji je prestao važiti, ali sudski sporovi se vuku. Kako se sustavno rješava koeficijent, vidite iz ovih dvije uredbe koje su važile, hiperbola 100 promjena, až prije toga su bili platni razredi. Kod kolektivnih ugovora imamo također brojne probleme. Dakle, prvo je primjena, gdje se tvrdi da se primjenjuje na ljekarni, ako se njima sredstva za plaće ne osiguravaju, ja ne stignem se objašnjavati. Također kažu da se primjenjuje na primarnu zdravstvenu zaštitu. Zakon o plaćama kaže Vlada prigovara za pravne osobe. Liječnici zdravstvene zaštite nisu pravne osobe. U pregovorima nema liječnika, sindikata liječnika. To je izvan pameti. To je jedna djelatnost da nema nositelja djelatnosti, a udruga poslodavaca u zdravstvu, nije prava stranka. Imamo ovo nepregovaranje u dobroj vjeri, ovaj zadnji, parafirano, nepotpisano. To je ozbiljan problem, a i Vlada ne poštuje zakon, kaže moraš imati punomoć za sklapanje. Ministar, dakle, dođe i potpiše i on nema punomoć za sklapanje, zakon ga obvezuje. Dakle, imamo jako puno nejasnih odredba kolektivnog ugovora, onda su vrlo sporne ovlasti te komisije za tumačenje. Već je Vrhovni sud rekao, nije to nema to sad promjene kolektivnog ugovora od temelju komisije. Imamo sudske sporove koji su Damoklov mač nad glavom Vladi, prekovremeni rad koji ne znamo kako će završiti, a imamo još ove sporove 6% iz osnovice 2011, možda nema puno u zdravstvu, ali ako ti su sporovi negdje dobivaju se, gube se. Ako se počne dobivati, on će i zdravstvo sve tužiti. Onda imamo povijest ovih loših stvari prema kolektivnim ugovorima, to je bilo na onoj ranije Vladi, ali sjećamo se toga. Kakve su plaće? Posjećamo se. Zakon o plaćama kaže osnovica plus koeficijent 0,5 po godini radnog staža. Nigdje u Hrvatskoj radni staž nije definiran. Jest nešto malo u kolektivnom ugovoru, a ne u propisima. Onda imamo dodatke i itd. Pa brojna materijalna prava. I sad, kako to izgleda? Dakle, dodaci kod vas, dakle, dodaci iz članka 55, od 10, 14 pa do 28%. Pa onda položajni dodaci koji su nejasno napisani, 14% na nešto, pa tamo ne piše da li je to 14% ili je to postotnih poena, piše posto, ali to su postotni poeni na one prosjek zavoda. Pa dodatak za odgovornost za život i zdravlje, pa odgovornost za one ostale gdje se isto nije jasno, su pitali kak se ti ostali koji
pa su htjeli tumačiti da svima pripada samo 8, a ne 16%. Tako su mi već neki rekli. Pa imamo daljnje dodatke. Ovo je jedan za ravnatelje, pa imamo iz temeljnog kolektivnog ugovora dodatak 8 i 15% za magisterij i doktorat. Onda imamo uvećanja plaće koje piše idu na osnovnu plaću, noću, subotom i itd. Onda imamo neka moguća uvećanja. Ono piše između ostalog da se plaćaju stimulacije. Dakle, sad ne znam gdje će ko dobiva tu stimulaciju. Onda plaća na temelju prihoda tržišta, koliko mi se čini, isto se ne dobiva. Onda imamo još zakon o plaćama, dakle dodatak za uspješnost na radu iz 2001. Ono, još NVS, ne znam da li možda znate što znači ta kratica pravna, znači na vrbi svirala. To već 17 godina se nije napravilo iz zakona. Ne? Dakle, ali stoji u zakonu. Možete to nekad reći, pa gledajte, pa imate i to, ali samo još nismo riješili. Onda imamo brojna materijalna prava iz temeljnog, regres, otpremnina, dar, božićnica, sve to znate što tu imamo, niz toga. Onda imamo pomoći koje su one već tradicionalnim temeljom, ali su dodatno još unesene u kolektivni ugovor za zdravstvo. Onda imamo posebna prava, pripravnost, to je naravno u redu, ali to je jedno posebno pravo, imaju to i neki drugi. Onda imamo još neka plaćanja, zaštita radnika je isto neko plaćanje, ne možeš smanjiti plaću ako je on nešto stariji. Pa isplata plaća za skraćeno radno vrijeme, to nije pravo iz zakona, postoji samo u zdravstvu. Onda imamo naknade za vrijeme bolovanja koja je veća nego one propisane zakonom. Pa naknada za godišnji odmor koja može biti veća. Onda imamo još ostale troškove koji na neki način su trošak poslodavca prema radniku, osiguranje i sistematski pregled. Ja naravno apsolutno podržavam sistematske preglede kao osiguranje, ali samo kažem, to je trošak radnika za poslodavca. Onda imamo prava koja stvaraju trošak, nisu plaće. Dakle, otpremnine kod otkaza koje su 65% od prosječne plaće za svaku godinu staža u javnim službama. Dakle, to jako može narasti. Tome u trošak ulazi staž kod istog poslodavca, sve u javnim službama. Neko je sestra je mogla iz doma za socijalnu skrb nakon 30 godina doći u bolnicu i ako tamo dobije otkaz, sve se to računa podijeliti. Onda imamo daljnja prava koja nisu plaće, ali stvaraju trošak. Godišnji odmor je 6 tjedana. Imamo onako izdašne plaćene dopuste. Obaveznu edukaciju. Onda imamo edukaciju, kaže radi kontinuiranog stjecanja obnove licence itd. Dakle, to je spada sve plaća poslodavac. Pa imamo trošak edukacije. Onda imamo indirektan trošak, dopust za školovanje. Može biti neplaćeni dopust, ali neko drugi mora to odraditi. Onda imamo nešto što je sporno u zdravstvu i na jednaki način je sporno u socijalnoj skrbi. To je problem radnog vremena. Ne ovo prekovremeni rad, to je posebna priča, nego piše i u kolektivno i tako se primjenjuje da se ide na mjesečni fond sati koji nije poznat ni jednim zakonom. Zakon poznaje isključivo jedni fond sati od 40 sati i vrlo često se dešava da osobe koje su radile svaki tjedan 40 sati imaju izračunati mjesečni fond sati da im fali, 6, 8 ili koliko sati. To je apsolutno nemoguće. Dakle, kad bi se još to uzelo u obzir, onda bi i to bi trebalo postaviti kao zahtjev na sudu, jer se za veliki broj ljudi, iznimno neko može biti u nekoj povoljnoj situaciji, ali uglavnom koliko sam ja imao iskustva, koliko sam vidio, neprekidno su ljudi za to oštećeni. Ali ja sad nemam vremena pokazivati, možda tablice i tako. I sad je pitanje, kad smo sve to vidjeli, pitanje u kojem pravcu krenuti za uređivanje plaća u zdravstvu. Dakle, može se jednostavno dizati plaću, osnovicu, koeficijente ili dodatke, kao što se do sada radilo. Zašto dodatke? Zato je oni predstavljaju pravo iz kolektivnog ugovora, pa se u zdravstvu može samostalno njima pregovarati, osnovica je za sve, a koeficijente uređuje vlada. Dakle, povećavati plaću, a ukidati ili smanjivati druga
prava. Može to ukupno biti više, ali dakle, o tome treba razmišljati, da li ovaj komplicirani sustav cijeli postaviti rješavanja plaća. Znate, vi imate sve to. Mi u radnom pravu imamo plaću. Evo, plaća 8.000 kuna neto. To je to. Nema ničeg drugog. Znate, i većina poslodavaca ima tako. Dakle, promijeniti cijeli sustav, možda sve riješiti kroz koeficijent. To se radilo 2007. kada se praktički sve napravilo i onda su došli izbori, došla ista vlada s istim ljudima, ali su to potpuno bacili. Onda, da li taj promjenu sustav raditi sa vašeg aspekta, što je bilo za cijeli javni sustav, ili samo za zdravstvo, ili su bile ideje samo za liječnike, to je isto pitanje. Dakle, sve bi se to moglo. I onda na koncu, da li mijenjati sve to o plaćama, a bez da se reorganizira zdravstveni sustav. Znači, znate, ministar jučer prošao na glasovanju u Saboru, ostaje dalje, usprkos bogatom reformskom zahvatu koji je do sad imao. Dakle, ovo sam rekao, 2007. se htjelo, dakle, ovi dodaci, sve ovo, ugraditi u koeficijente gdje se razmišljalo da se ugradi sve ono posebna znanja, pa da sve bude i specijalizacija, recimo, i subspecijalizacija, i dodatna znanja, otežani uvjeti rada, da sve bude u koeficijentima, ali nije. Dakle, dalje je pitanje kad bi se napravilo nešto samo za zdravstvo, samo za liječnike, što su bile ideje, da li je moguće, sigurno je moguće, da li je vjerojatno, to je teško reći, i da li bi takav jedan ekskluzivan sustav ostao. Naime, nikad ne znate, kada se radi o relativnim odnosima, to će se završiti. Evo, sad štrajka obrazovanje. Dakle, 6% povećanje osnovice je ovaj put bilo zbog obrazovanja. Dakle, oni su prilično aktivni u štrajku. Ako neko napravi pritisak, ne znate što će biti. To su pojene posude. S druge strane, pred izbore će neko uspjeti. S treće strane, ako se poveća iseljavanje i odlazak liječnika i medicinskih sestara, onda će se možda još povoljnije napraviti, a ne da će biti obrnuto. Dakle, to se to ne zna. Što bi, barem ono za početak, dakle, ja bi možda bio za jedan cjeloviti, ozbiljan sustav, ali znamo kako to u Hrvatskoj, kad hoćeš takav jedan ozbiljan, cjeloviti sustav, to je samo put da se ništa ne napravi nikad. Po prilici je to tako. Dakle, prvo, ono što se mora napraviti, nema baš nikakve zapreke da to ne bude mogućnost sindikatu liječnika da bude stranka u pregovorima za zdravstvo. Pitali su me iz ministarstva prije 2-3 mjeseca, iz ministarstva rada, da bi oni mijenjali zakon o reprezentativnosti. Ja sam rekao, zašto da se to upuštaju u priču sa obrazovanjem i svim. Neki jednostavno kažu, u zakonu o zdravstvenoj zaštiti pregovaraju, 3 najveća sindikata. I stvar je riješena. Dakle, i onda neće se javljati obrazovanje i to, oni imaju problema, učitelji, Stipić, tako. Onda, dakle, treba riješiti ove sudske sporove, dakle, prekovremeni 6%, jer dok je ta neizvjesnost, onda naravno je teško dalje rješavati, jer sad, ako je neizvjesnost velikog troška zbog suda, koji onda može narasti, kamate itd., onda je to teško. Kolektivni ugovori bi morali biti jasni. I vrlo često su nejasni i iste odredbe se nekad godinama drže u tom ugovorima, to nećemo, makar su loše i nejasni. Mislim, negdje u inozemstvu čak u zakonima imate neke formule, pa i u kolektivnim ugovoru treba napraviti formulu kako računava plaća. Mislim, dogovori se o razini prava, a onda napravi to potpuno jasno. Čemu se dovoditi u situacije da radnici ne znaju da li su ispravno dobili, da se poslodavac ne zna, da na koncu sudovi ne znaju, da sve pitanje pa kako se to sve računa. Možda bi bilo korisno i ta vlastita sredstva kojim se govori omogućiti. Ja ne znam koliko bi to u zdravstvu toga bilo, ali ta mogućnost postoji. Dakle, postoje još stari pravilnici 96. koji se primjenjuju za znanost i za visoko obrazovanje. Oni mogu koristiti vlastita sredstva i povećavati se plaće. Omogućiti stimulacije koje su navedene.
i onda napokon možda nakon tih 18 godina osigurati sredstva za nagrade iz Zakona o plaćama. Ja bih rekao i omogućiti da udruga poslodavaca u zdravstvu, koja po prirodi stvari bi trebala biti stranka u pregovorima, bude punopravna stranka. Jasno mi je da u Hrvatskoj ne može udruga umjesto vlade, ali zajedno s vladom biti potpisnik. I sad je pitanje da li bi bilo dobro možda sve dodatke iz kolektivnih ugovora unijeti u uredbu, kad bi se to moglo, kad bi vlada htjela, iako je meni jasno, svi dodaci u kolektivnom zdravstvu, socijalnu skrb za, obrazovanje, su nastali zato, ne možeš dirati koeficijente, ne možeš osnovicu, pa daj nam jedan ventil gdje da podignemo plaće. Dakle, cjelovito rješenje koje je bilo, možda organizacija javnih službi koja je bila iz zdravstva, neki su rekli za reorganizaciju zdravstva treba prvo reorganizacija onog sustava javne uprave lokalnih jedinica, rekli su tako je to bilo u Danskoj, prvo su radili to, a onda su reorganizirali bolnice. Ako trebaš imati u svakoj županiji županijsku bolnicu, a onda ne možeš to ni rješavati. Cjelovito rješenje plaća u javnim službama, dakle koje je bile primjerene, stimulativne, nekako vezati dakle, uz rad i rezultate, ili možda sve to samo za zdravstvo. Jedna sitnica koja nije ključna za veliki broj ljudi, ali ja mislim da treba riješiti plaće ravnatelja, ne podolazeći ravnateljima, ali ne bi se smjelo dogoditi da ravnatelj kaže mi ovoj bolnici ima 20 plaću po rangu, ovoj 50 i tako dalje. Ne znam, KBC je u Sinu i HEP, ITD, Konzum najveći poslodavac u Hrvatskoj. Dakle, recimo, Pliva ima 2000 ljudi, KBC ima 5. Mislim, dakle, on vodi takvu ustanovu pa mora biti i plaćen. Mislim, to sve teško će se dogoditi, dakle, ovo neko sustavno rješenje, jer ovo kako smo vidjeli, mislim, malo da se našalim, dakle, prije izbora vlast se bavi trgovinom, pa onda malo hladovinom, pa opet malo trgovinom, prije drugih izbora svake godine imamo najmanje jedne izbore i uglavnom je to vlast se bavi čuvanjem vlasti. Dakle, šta ostaje realnost za plaće? Pritisak, imaju ovi, štrajk, odlazak u Irsku i trudi se manje i radi privatno. Evo ga, to je, hvala na pozornosti.